Pozdrav svima! Jednom davno, u vrlo davno doba, živio jedan starac na Krševini u Staroj Bukovoj gori. Zvao se Vjes. I živio je sam sa svoja tri unuka, koje je othranio od malena. Zvali su se oni Ljutiša, Marun i Potjeh. Evo nam opet proljeća, unučići moji. Pa bilo dobro da pođete u šumu i sakupite mi malo meda. Može, djede, ja znam jedno dobro mjesto gdje ima meda. Nadam se da nije daleko. Bijaš je dobar komad puta do onog mjesta gdje bijahu pčelci. No sva tri brata poznavahu šumske prolaze. Zato uđoše sigurno i radosno u šumu. Nego u šumi bijaše još nekud tamno i nemilo, jer sunce još ne bijaše granulo. Braćo, jeste li se i vi prestrašili? Imam osjećaj da nas neko gleda. Ljutiša bijaše upravo. Zorom prije sunca rado se povlačio šumom zlovni bjesomar, vladar svih šumskih bjesova, koji uživao u hođenju i pakostima, a posebno je mrzio starca Vjesta i njegove unuke. Tako sam zao. U međuvremenu braća se zabrinuše još više, ter stadoše jedan drugoga ispitivati. Što li sve ima po svijetu? Kako bi se malo bodrili, stadoše oni pjevati i ovako dozivati Svarožića, da izvede sunce. Moj Božiću, Svarožiću, moj Božiću, Svarožiću, zlatno sunce, bijeli svijet, zlatno sunce, bijeli svijet. Moj Božiću, Svarožiću, moj Božiću, Svarožiću, Dunaj, Dunaj, le. Što me zovete kad me se bojite, momčići ludovčići? Svarožića zovete, Svarožića se bojite. Bijeli svijet spominjete, bijeloga svijeta ne poznate. Nego hajde da vam pokažem svijet i da vam rečem što vam je suđeno. Braća viju, viju, kruže, a pred njima poče prolaziti cijeli svijet. Ponajprije vidješe sve blago i sva bogatstva. Potom se pojaviše sve vojske i oružja svijeta. Pa se pojave zvijezde i cijeli svemir proleti pokraj njih. Evo sada ste, momčići ludovčići, vidjeli sve što na svijetu ima. A sad čujte što vam je suđeno i što treba da radite za svoju sreću. Ovo će biti zanimljivo. Evo što vam je raditi. Ostanite na Krčevini i ne ostavljajte djede dok on vas ne ostavi. I ne idite u svijet ni za dobrim ni za lošim poslom dok ne vratite ljubav djedu. Ajde bok! Wow, ovo je bilo čudno. Najbolje da odemo doma i sve ispričamo djedu. Vidiš, mislim da sam našao pravi način da naudim starom Vjestu. I riješim se sva tri momka odjednom. Ej, vi moji mali nakazni pomoćnici. Imam jedan gnjusan poslić za vas. Hoću da zaskočite braću i sakrijete se u njihovoj odjeći. Kad i starac Vjest upita što su vidjeli u šumi, zbunite ih tako da lažu i ostave starca samog da istrune u šumi. A sad požurite, moj nakazni krzljavci! Rano ste se vratili, nešto se je dogodilo u šumi. Ali ni jedan od braće nije se mogao sjetiti što im bješe rekao Svarožić. Djede, vidjeli smo Svarožića i... Svarožić mi reče da ću biti najbogatiji među braćom. Zanimljivo. A ti Ljutiša, što si ti čuo? Reci mu, vidio sam mnogo vojnika i oružja i
Svarožić mi reče da ću biti najsilniji među braćom. Zanimljivo. A ti, Potiše, što si ti čuo? Reci mu, vidio sam cijeli svemir i reci mi, Svarožić, da ću biti mudrac najveći među braćom. Ne znam, djede, ni što sam vidio, ni što sam čuo. Što? Šta ti radiš ovdje? Vraćaj se potihu! Jao si ga, tebi dosjetili se istini! Već u vremenu Marun i Ljutiša bijahu već na poslu, radeći sve što su im bjesovi govorili. Ali potih ostade uz djeda, jer mu hoćeše reći istinu. Ali eto, nikako da joj se dosjeti. Zbogom, djede, odo ja u goru i ne vraćam se dok se ne dosjetim istini. Pa makar trajalo 10 godina. Što liče meni, sigo, ta istina, kad ja sjedi starac, mogu 3 puta umriti dok se ti dosjetiš. Idem, djede, jer sam tako smislio da je pravedno. Zbogom, unuče. Potjeh je išao i išao preko gore, kroz tamne strašne šume i močvare, dok nije došao do slapa gdje odlučio stati i razmisliti što li mu bješe u istinu kazao Svarožić. O ne, opet ti. Pusti me, molim te, kako bih se na miru dosjetio istini koju mi je rekao Svarožić. Neće moći. Ajmo, idemo, momci. Neće se sjetiti. Ne, nikada. Ne, nećeš dokučiti. Odlično, momci, idemo praviti još veći nered na vodopad. Ovo je naopako. Ostavio sam djeda kako bi se na miru dosjetio istini, a sada me halabukom ometa ova luda čeljad bjesovska. Dobro, dosta je bilo ludorija. Ja bježim odavde. Fiu, sad je konačno mirno. Za to su vrijeme Ljutiša i Marun bivali sve više i više opsjednuti i gomilali su blago, oružje i plijen u svoju novo sagrađenu kuću. Znaš to, Ljutiša, dosta mi je djeda i njegovih primjedbi na naš korisni posao. U tebe je oružje. Ajde da ga se noćas riješimo. Smislio sam nešto bolje. Zaključajmo ga u kolibu i zapalimo je. I onako je prestar da bi pobjegao. Može, činimo to odmah. S Bogom, djede! Dim, čudno, što se ovo zbiva? Ovo su moje unuci učinili, kako se ponašaju u zadnje vrijeme, znao sam da će se ovo dogoditi prije ili poslije. A ja sam prestar da bi pobjegao. Ne prestaje mi ništa drugo, nego sačekati smrt. Tužno. Vrlo tužno. Da, bok još jedno. U međuvremenu Potih nije znao šta njegova braća rade. Šta ja radim ovdje? Potiše, Potiše, šta
čam i sam. Pusti sa tugu, dobćeš prigodu drugu. Svarožiću, šta ti radiš ovdje? Umjesto što sjediš ovdje ovako tužan, trebao si ostati sa svojim djedom. To je istina koju tražiš. A sad, sredi se i vrati se odmah kući. Bog! Konačno, istina! Tako sam sretan! Ne znam plivati! Potjehe mrtav, pjesovar će me obožavati. Potjehe mrtav, mrtav, ne, to je stvarno tužno, zbilja grozno. Hej, čuješ li ovo? Ostavimo ove tipove i pomozimo našem prijatelju bjesu. Čini se da je u nevolji. Ja neko mi je više dosta ovog djeba. Hej, što se to zbiva? Gdje smo? Hej, djedova kuća gori. Brzo, moramo ga spasiti. Konačno prizvali pameti. Recite mi, znate li što se dogodilo s otjehom? Moram ga vidjeti prije nego što umrem. Oni nisu mnogo znali, ali potjeh se, o žalosti, utopio pod dno vodopada. A njegova je duša strpljivo čekala na vratima Svarožićevog zagrobnog hotela. Svarožiću... Molim te, reci mi gdje je potjeh. Moram ga vidjeti. Zato i jesam ovdje, dragi djede. Došlo je vrijeme da mi se i ti pridružiš na onome svijetu, zajedno s potjehom koji te već čeka. S Bogom, unuci, i budite dobri. I eto, kao što vidite, stvari su se završile dobro. Malo neobično, ali dobro. Potjeh i vijest živjeli su zajedno u lijepom dvosobnom apartmanu Svarožićevog zagrobnog hotela, a Ljutiša i Maro su se kasnije oženili i dobili lijepu dječicu. Te su živjeli sretno i u izobilju. I tako, završila je i ova priča. Mislim da je vrijeme da ode. Vidimo se drugom zgodom. Kralj bjesova nikad ne odustaje.